Ja sam uvjerena da moj kruh nije nakon pečenja onakav kakav želim zato što mi nije dobro tijesto ili dovoljno duga fermentacija. A onda sam u Lonci poklopci naišla na pekač kruha koji sam već neko vrijeme škicala, a onda sam skužila da je cijeli 12. mjesec na akciji i ispekla baš najobičniji kruh koji sam doslovno recept pročitala u knjižici koju sam dobila sa ovim Emily Henry pekačem. I kruh je ispao apsolutno savršen, toliko je bio hrskav da sam željela jesti samo koricu. Super mi je što pekač možete iskoristiti tako da u poklopcu zamijesite kruh i zapravo ne morate ništa drugo zaprljati osim njega. A ja sam tijesto ukupno premijesila 3 puta. Dakle, 2 puta u posudi i 3. put sam ga premijesila, stavila na pobrašnjeni pleh, odnosno ovaj donji dio pekača, poklopila, ostavila nekih još 45 minuta, zatim malo premazala vodom, zarezala, ponovno poklopila i stavila u pečnicu ugrijanu na 200 stupnjeva. Pekla sam ga točno 35 minuta kako je pisalo u uputama, a nestao je za nešto malo manje od 20 minuta.